Dobar dan. Danas ćemo rješavati prvi među ispit iz osnova tehnike. Od 8.11.2018. Pa krenemo s prvim zadatkom. Imali smo nekakvu mrežu. Dakle, otpor 1. Izvor elektromotorne sile 1. Otpor R2. Kao nekakve paralele s tim dijelom spoja. Otpor R3. Te nekakav amperometar. Ovdje se nalazi nekakva sklopka. Imamo položaj broj 1. Položaj broj 2. Te položaj broj 3. Dakle, ovaj izvor ima 1 volt, a ovaj izvor ima 3 volta. Zato kaže sljedeće. U mreži prema slici, sa sklopkom u položaju 1, znači kad je sklopka u položaju 1, ampermetar mjeri struju od 2 ampera. A sa sklopkom u položaju 2, ampermetar mjeri struju od 3 ampera. Koliku struju će mjeriti ampermetar sa sklopkom u položaju 3? Dakle, ovo se dalo riješiti na više načina. Nekako dva glavna načina bi zapravo bila superpozicija i Thevenin teorem. Ako malo bolje pogledamo, ono što ovaj ampermetar mjeri kad je sklopka u prvom položaju je utjecaj ovog izvora kojeg nisam označio, a označen je sa E1, znači utjecaj tog izvora na ovu mrežu, to jest na ovu granu ovdje. Ili ti kroz R3 čak možemo to pogledati. Znači, ovo je zapravo i A1. Ovo je smjer te struje, jer naime on proizvodi struju ovako, koja se nadijeli ovdje i ide ovdje. Znači, to utjecaj tog izvora na tu mrežu, na taj dio mreže. Sad šta se dešava kad se sklopka uklopi položaj broj 2? Pa, ako nastavimo dalje razmišljati, ako promatramo recimo struju ovdje, pitamo se kojeg je ona smjera. I to možemo, kažem, razmišljati po principu teorema superpozicije. Već smo prije zaključili da ovaj tu izvor stvara struju u smjeru kazaljke na satu, to jest dolje u ovoj grani. Dok ako gledamo utjecaj ovog samog izvora, znači ovaj bi kratko spojili potom, on će stvarati struju u smjeru od također kazaljke na satu. Što znači da će se efekt ovog i ovog izvora na ovu granu zbrajati. Što ukratko znači da ova struja i od A2 se sastoji od dvije komponente. Utjecaja ovog izvora kojeg smo već pogledali, to je zapravo i A1, ili tih 2 ampera, te utjecaj ovog izvora od 1 volt. Nazovimo to I1V. Čemu je jednak I1V? Pa I1V, znači kad imamo ovo tu kratko spojeno, te struje bi izračunali tako da bi uzeli punu elektromotornu silu, u ovom slučaju 1 volt, kroz R ukupno. R ukupno u ovom slučaju je R1 paralelno sa R2 plus R3. Kroz ovaj tu račun, mi znamo da je ovo 3, znamo da je ovo tu 2, što znači da ovaj 1V mora biti 1 amper. Znači to je 1 amper. Zašto je to bitno? Pa bitno je za onaj položaj koji trebamo izračunati, to je struju koju trebamo izračunati. Naime, struja I3 je struja kroz istu tu granu u kojoj opet imamo dva izvora koji utječu na tu struju, to je ovaj E1, čiji utjecaj već znamo. To je IA1. Te utjecaj ovog izvora koji je isti, ima isti smjer koji je ovaj 1 volt, što znači da također se utjecaj njega zbraja. Znači to je I3V. A I3V je jednak. Znači izvor od 3 volta kroz ukupan otpor s te strane gledajući. Znači opet primjenjamo teorem superpozicije. I ovo je vrlo očito 3 puta veće od ove struje, što znači da je to jednako 3 ampera. A ovo je 2, ovo je 3, dakle rješenje je 5 ampera. Znači teoremom superpozicije dolazimo do rješenja da je struja u slučaju broj 3 koju mjeri ampermetar jest 5 ampera.
To smo mogli također riješiti teoremom, Tevninom teoremom. Pa pogledajmo kako. Naime, iako su nam ovi elementi nepoznati, mi ih možemo Tevinom svesti na jedan realni naponski izvor. Čak je i nebitno koji su mu elementi. RT, ET. Znamo da to možemo. Kao što rekoh, opet, nebitno je koji su mu elementi. RT bi bilo onda R3 plus R1 paralelno sa R2, ET bi postavili struju, pad napona i izračunali zapravo pad napona na elementu R2 i to bi bilo to. Ali čak i nevezano s to, to mogu ostati kao nekakve nepoznanice. U slučaju broj 1, struja A1 je zapravo ET kroz RT. Jer nema nikog drugog trošila niti izvora u tom spoju. I vidimo da je njezin smjer, kao što smo zaključili preko teorema superpozicije, u smjeru kazeke na satu. U slučaju broj 2, opet imamo ET, 1 volt i RT. Znači i od A2 jest ET plus 1 kroz RT. To jest ET kroz RT plus 1 kroz RT. Sa ovo već znamo da je jednako 2 ampera, onda ovo mora biti jednako 1, pošto je ovo 3. Što znači da u trećem slučaju imamo i A3 koji je jednak RT, to je ispričavam se ET, plus 3 kroz RT, da je to jednako ET kroz RT plus 3 kroz RT, da je to jednako 5 ampera jer ovo je već od prije zaključeno 2 ampera, a ovo je 3 puta po 1 amper, dakle 3 ampera. To je sve opet 5 ampera. Dakle, generalno, ne poznavajući elemente R3, R2, R1 i E1, poznavajući početno mjerenje ampermetra 1, mogli smo zaključiti da postoji nekakva linearna veza između utjecaja ova dva izvora na tu struju u toj grani, kombinirano sa utjecajem ostatkom mreže. Taj utjecaj ostatka mreže vidimo kroz struju koja mjeri ampermetar u poziciji 1, a onda superponiramo te utjecaje kroz slučaje 2 i 3 da bi na kraju izračunali treći slučaj. Te dvije metode, bilo koja je jednako vrijedna, zapravo su svedu na jednu te istu stvar. I to je sve od prvog zadatka. Sljedeće na redu je zadatak broj 2. Dakle, opet imamo nekakav spoj. Imamo nekakav naponski izvor od 2 volta, otpor od 2 ohma, strujni izvor od 1 amper, otpor od 2 ohma, 5 ohma, opet još jedan strujni izvor od 0,5 ampera, naponski izvor od 5 volti i ružno nacrtana crta, pa ćemo to popraviti. Evo ga. Znači 5 volti i uzemljenje. Da li smo sve označili? Jesmo. Imamo točke. D. A. C. B. Od nas se traži da izračunamo pad napona između točaka C i B. U, C, B. Dakle, generalno, ovaj zadatak smo također mogli riješiti na više načina. Očito, ne možemo direktno, pošto se radi o, ne radi se o tipičnom trošku, već se radi o strujnom izvoru, za koji nam znamo struju, što znači da znamo struju kroz ovu granu. Ona je pola ampera. Ali, znači, ne možemo pomnožiti sa nekakvim otporom, jer otpor ovog elementa nemamo kao takav. Već moramo pristupiti računanju pada napona njemu okolnim putem, dakle zanimat će nas nekakav prolazak ovuda ili ovuda između tih točaka, što svako znači da će nam trebati ili struja u ovoj grani ili u ovoj. Pa je to ono što želimo izračunati. A mi to možemo na više različitih načina. Svako prvi i najbolji korak je pretvaranje ovog strujnog izvora u naponski. Znači, rekli smo generalno, vredi nekakav ohmov zakon, gdje ovaj unutarnji otpornik ide, znači ovaj realan strujni izvor, prebacimo ga u realan naponski, što znači da naponski izvor ide u seriju s ovim otporom,
a naponski, ekvivalentni naponski izvor računamo kao R0 puta I. Znači u ovom slučaju to će biti 2 volta. Sve jedno gdje ga smjestimo prije ili poslije, za račun je nebitno. Znači, ovo je naš novi element. 2 volta. I sad, odavde, kažem, postoje, vam reći, tri različita načina na koje ovo možete jednostavno izračunati. Jedan je postavljanje konturnih struja. Recimo, i od A, i od B. Ovo je naravno sa ciljem da izračunamo struju ili ovdje ili ovdje. Vjerojatno ćemo koristiti ovo pošto ćemo direktno izračunati i od A. E sad, ono što treba primijetiti je da kad ovako postavimo konturne struje, mi zapravo konturnu struju i od B znamo. I od B je 0,5 ampera. Što znači da nam je dovoljno da postavimo ovu konturu i da izračunamo i od A i praktično smo gotovi. Dakle, padovi napona u toj konturi su i od A prolazi kroz dva otpornika od 2 ohma, dakle 4 ohma puta i od A. I od B prolazi kroz ovaj otpornik od 2 ohma suprotnim smjerom, dakle on ima negativan naponski efekt s obzirom na referentni smjer, znači 2 puta i od B. Te imamo elektromotorna sila u tom, toj konturi, a to su dva otpornika od 2, to je, ispričavam se, dva izvora od 2 volta, dakle 4 volta. Ovo tu nam je minus 1, taj minus 1 prebacimo na drugu stranu, dobijemo 5, podijelimo s 4, ukratko iz ovog dobijemo da je i od A jednako 5 četvrtina, to jest 1.25 ampera. I sad, znajući to, znamo da je zapravo struja ove grane jednaka i od A, i onda možemo postaviti UCB. UCB jednak. Krećemo od točke C prema točki B. Pazite, ako niste sigurni oko polariteta pada napona, to možete označiti. Struja je ovog smjera, što znači da su padovi napona plus i minus. Struja ovog smjera da su ovdje plus i minus. Onda je UCB jednak minus 0.5, znači struja puta otpornik, 5, minus 2 puta struja i od A, znači 1.25, plus 2, plus 2, plus 5. Minus 2,5, minus 2,5 je minus 5, krati ovaj plus 5, ostaje nam samo 4 volta. I to je rješenje tog zadatka. Dakle, trebalo je promijeniti ovaj realni struni u realni naponski i onda postaviti konturne struje. I to je nekako možda najkraći način za riješiti taj zadatak. Da ste kojim slučajem išli postaviti konturne struje do kraja, mogli ste ga i na taj način riješiti. Dakle, dobro, ovo nisam trebao pobrisati, znači imamo i od A nam je ispao 1.25 ampera. A druga kontura imamo i od B koja prolazi kroz 2,5, dakle 7. I od A koji utječe na 2 ohma suprotnim smjerom, znači minus 2 i od A. I sad tu ne treba zaboraviti, ovo je drugi Kirchhoff zakon, što znači da na jednoj strani imamo padove napona na elementima, a na drugoj strani elektromotorne sile. Što znači da na ovoj strani moramo uključiti pad napona na strujnom izvoru. S obzirom na smjer kretanja, to je plus UCB. To je zapravo ono što tražimo. A na drugoj strani, kažem, elektromotorne sile, znači u smjeru kretanja ovaj 5 volti, tada je plus 5. I to je to. Znamo i od B, sad znamo i od A, što znači da i ovako možemo UCB direktno izračunati. Pa vam je to napraviti. UCB jednako 5 plus 2 i od A minus 7 i B. Kad uvrstite umjesto i od B 0,5, umjesto i od A 1.25, opet ćete dobiti 4 volta. Dakle, ovo je opet metoda konturnih struja, samo do kraja raspisana kao sustav jednadžbi. Teoretski isto to ste mogli upisati kao sustav jednadžbi u kalkulator i dobiti rješenje direktno. Ovo se naravno da još riješiti i Thevenin-om, iako nužno nema potrebe, ali Thevenin-om biste otkopčali ovaj element ili cijelu granu ako treba i ovo zamijenili sa jednim realnim naponskim izvorom. To je poželjno, ali to možete napraviti direktnom metodom. Naime, primijetimo, ovo je jedan realan naponski izvor koji ima 4 volta i 2 ampera. Njega možemo zamijeniti sa strujnim, ekvivalentnim, koji ima, znači paralelni unutarnji otpor 2 ohma, a struni jednak i jednako je kroz R0, znači
4 kroz 2, 2 ampera. To radimo zašto? Pa, ova dva paralelna otpornika možemo zamijeniti jednim, koji će biti jednak 2 paralelno s 2, to je 1. 1 ohm. I onda opet ovaj realni struni možemo prebaciti nazad u naponski. I time ćemo dobiti samo jednu konturu. Dakle, 1 ohm, 2 volta. Ovog polariteta. I time opet možemo vrlo jednostavno izračunati UCB. Znači na ovaj način, nakon što obavimo, dobijemo UCB jednak minus 0,5 puta 5 minus 1 puta 0,5 plus 2 plus 5 minus 2,5 minus pola, to je minus 3, 7 minus 3 je 4, opet 4 volta. Sva tri načina jednako zapravo jednostavna, kratka, radi se samo o vašem osnovnom izboru na koji način ćete to riješiti. Kažem, možete i Thevenin-om, dobit ćete manje više, ako iskopćete ovo, dobit ćete, vidite, 6 volti, ispričavam se, 6 ohma i 7 volti, i opet biste na taj način izračunali UCB. Teoretski mogli napuno čvoro, ali iako, mislim, zapravo tako isto nije pretjerano komplicirano, ali to bi dalo možda to bi uzelo najviše vremena. I to je to od drugog zadatka. Slijedi zadatak broj 3. Opet smo imali nekakvu jednostavnu mrežu sa dva izvora elektromotorne sile i dva otpora koji su u seriji s njima. To izgleda ovako. U1, R1, R2, UO2, te element R3. Zatak kaže sljedeće. U1 je 10 volti, U2 je 15 volti. R1 je jednako R2, jednako je 10 ohma. U spojnoj slici odredite koliki bi morao biti R3 da bi se na njemu razvijala maksimalna snaga. Znači, takav da je P na R3 max. I kolika je ta snaga? Tj. Koliko snaga se to radi? P3 jednako je upitnik. Dakle, ovdje imamo situaciju koju ćemo jednostavno morati primijeniti teoremu maksimalne snage, koji nam govori sljedeće, da kad imamo jedan realan naponski izvor, spojeno nekako trošilo. U ovom slučaju to trošilo naše R3. Imamo R i E. Da bi se na ovom elementu, tj. Na tom trošilu razvijala maksimalna snaga, on mora biti jednak unutarnjem otporu našeg realno naponskog izvora. To smo izveli zapravo, ako sjećate, na satu gdje smo postavili snagu na ovom elementu kao i na kvadrat puta R3, pa smo to izrazili pomoću svih elementa i onda smo cijelu priču derivirali po R3 da bi našli ekstreme te funkcije i kažem došli do tog zaključka da R3 mora biti jednako ovom R-u. I onda bi ta maksimalna snaga bila jednaka P3M, recimo max, kao će biti jednaka E na kvadrat kroz 4R. Znači, ovdje će direktno samo o našem realnom naponskom izvoru. E sad, znači, trebamo iz ovoga dobiti ovo. I to možemo na dva različita načina. Jedan je preko Thevenina, a drugi je direktno. Ajmo prvo Thevenina, pa ćemo onda direktno. Znači, ono što želimo, kažem, dobiti je nadomjestni sklop po Thevenino, RT i ET. To radimo na sljedeći način. RT smo rekli, iskopit ćemo ovaj element, možemo ostaviti ovdje nekakve stezeljke A i B da se ulakšamo priču. Kratko spojimo ove izvore, pa evo to ću vam samo nacrtat da bude jasnije. Kratko ih spojimo te izračunamo ukupan otpor od točke A do točke B. I to u ovom slučaju jednostavno, radi se o R1 paralelno sa R2. To su dva otpora iste veličine, što znači da je paralela pola, znači 10 paralelno s 10 je 5 ohma. I to ovo možemo zaključiti, toliko treba biti R3, znači R3 nam treba biti 5 ohma. A ET računamo na način da iskopćemo naš R3. Sad ću vratiti nazad ovo da vidite. Iskopćemo R3. T
izračunamo pad napona između točke A i B. I to je naš ET. Pa pogledajmo, mi da bi izračunali pad napona između točke A i B, treba nam struja u ovom spoju. Ona će vrlo očito biti u smjeru suprotnom od kazike na sat. Zašto? Pa U2 je na 15 V, on baca struju u tom smjeru, a U1 je manji izvor, 10 V u drugom smjeru. Očito će komponenta suprotna od kazike na satu prevladati. Dakle, I je jednako U2 minus U1 kroz R2 plus R1. 15 minus 10 kroz 20, znači 5 kroz 20 ili tiga 1 četvrtina, 0.25 ampera. Poznavajući to, možemo raspisati naš UAB. Krećemo točke A do B najkraćim putem, dakle minus I puta R2 plus U2. 15 minus 1 četvrtina puta 10, znači 15 minus... 15 minus, sam je, 1 četvrtina, 15 minus 4, da, 10 ne minus 4, nego minus 12,5, to je 2,5, to je jednako 12,5. Tako je, 15 minus 10 kroz 4, minus 2, da, 12,5. I to je naš ET. I dakle, mi smo izračunali nadomjesne elemente ovog sklopa, što znači da možemo izračunati maksimalnu snagu, P3 max, ili P3m, jednako 12,5 na kvadrat kroz 4 puta 5, i to sada ako izračunamo na svoj nevidljivi kalkulator je 7.8125 vata. I to je rješenje ovog zadatka. Znači svakom je trebao teren maksimalne snage, ali ovaj dio svođenja ovog spoja na jedan realno naponski izvor ste mogli odraditi bez Thevenina. Mogli ste to odraditi direktno. Znači, samo da sekundu vratimo taj spoj u originalno stanje. Znači, imali smo R3 koji nam je nepoznat. Dakle, mogli smo vrlo jednostavno ova dva izvora pretvoriti u realne strujne. I to bi izgledalo nekako ovako. Znači, ovo nam je I2 zapravo, on je jednak U2 kroz R2, dakle 15 kroz 10, znači 1,5 amper. Te imamo R1, te imamo I1, a I1 nam je U1 kroz R1, dakle 10 kroz 10, 1 amper. I tu vidimo, R1 i R2 možemo spojiti paralelno, znači 10 i 10 paralelno je 5. To mogu maknuti. To je 5 ohma. Dva strujna izvora koja su u paraleli od 1 i 1,5 amper su zapravo jedan strujni izvor od 2,5. I taj strujni izvor sad možemo pretvoriti u realan naponski. Pet i 2,5 puta 5 je 12,5. I dobijamo točno ono što smo dobili preko Thevenina i sad se opet možemo vratiti na teorem maksimalne snage koji nam kaže da nam R3 mora biti jednak unutarnjem otporu našeg realnog naponskog izvora, dakle 5 ohma, a maksimalnu snagu na tom elementu izračunamo na ovaj način. Teoretski niste morali nužno na ovaj, mogli ste izračunati struju u ovom sklopu, jednostavno izračunati snagu na P3m kao I na kvad puta R3 i dobili biste isti broj. I to je sve od trećeg zadatka.